Dragi prijatelji, evo nas na Božić, dočekali smo Božić 2020. godine, ali veliki broj nas iz Bosanske Posavine na neki način smo malo poremećeni tom činjenicom da ne možemo otići u rodni kraj. Zato rodni kraj živi u našim srcima, a u našim srcima živi i naša izvorna glazba. Mi smo danas u Ponosu Posavine i danas imamo osobitu čast razgovarati s čovjekom koji u Bosanskoj Posavini zapravo ne samo da je poznat, nego je to, rekli bi neki ljudi iz Dervetskog kraja, mega poznat Posavljak. Dragi prijatelji, moja je dakle danas evo uistinu čast da mogu razgovarati sa gospodinom Markom Buljanom, čovjekom za koga kažu da je jedan od najvećih promicatelja izvorne glazbe. Ja bih rekao jedan od najvećih ljubitelja izvorne glazbe. Hvala vam lijepo. Istina je, volim izvornu glazbu. Da li sam najveći u smislu promicanja, ali sigurno sam jedan od najvećih koji sluša i poštiva izvornu glazbu. To je realitet. Kad me pitaju zbog čega voliš tako izvornu glazbu, jednostavno odgovor je sve kreće nekako iz kuće, jel? Krenulo se iz kuće, krenulo se od pokojne mame. Znala je lijepo zapjevati, znala je lijepo zaigrati i bila je zato jenga ne samo u svom selu, već i u okolnim selima, ali znala je prekrasno pjevati. Tad sam počeo izvornu glazbu slušati i već sam malo igrao u kolo sa 6 godina. Poslije sam nastavio, jel? Evo, to je otprilike moj početak i moja veza sa izvornom glazbom. Dakako, netko koji je to zaista objelodanio i koji je zaista na neki način dopro do svi oni koji voli, to su bili braća Begić, jel? I ta čuvena 69. kad su prvu ploču tadašnju snimili, nažalost, pokojni Ilija i evo sad živući Marko su početnici te izvorne glazbe. Sve se na neki način bazira na šargi. Ali je činjenica da izvorna posavska glazba nema samo korijene u šargi, nego korijeni dolaze puno dalje. Tako je. Šargi je osnovni instrument. Sad, pitaj se zašto je u nekom dijelu i violina bila nekakav, ne samo pertinencija, već ravnopravan instrument koji prati pjevače. Dakako, u početku je bila kapela, jer nije bilo ni šargije, ni violine, pa smo se malo usavršavali mi svi kao i ostali. Živalj u Bosanskoj Posavini. Korijeni su, moramo gledati korijene, korijeni su Hercegovina i Dalmatinska Zagora. Zato ta izvorna glazba je kombinacija gange hercegovačke, dalmatinskih klapa i prilagodba sevdaha u Bosni gdje su došli. I zato ona specifična i sve ovo što smo nabrali čini tu izvornu glazbu i zato ona atipična, posebna i zato i određen broj ljudi sluša, odnosno voli. I to je jedina glazba za koju ne možemo kompoziciju napraviti, nego takozvane kajde. Tako je. Samo postoji kajda, za sad kompozicija ne postoji. Da li ćemo biti u situaciji, da li će netko moći nešto u tom smislu, u tom glazbenom smislu, možda neka iskorak pravi, to ćemo vidjeti. Možda i bude, jel? Za sad je to tako, a to je i dobro u ovoj situaciji zato što je to zaista izvorno. Evo, gospodine Buljan, vi ste rekli jednu povijesnu činjenicu, a ona kaže da su ljudi u Bosanskoj Posavini, evo, više od 50 godina, neki prvi nosač zvuka, 50 godina stara, ali naravno da je pjesma bila starija, prenosila se s koljena na koljeno. Evo, mi imamo sreću da možemo reći da smo pokrenuli proceduru za proglašenje izvorne posavske glazbe zaštićenom od strane UNESCO-a. Što to ljudima u Bosanskoj Posavini znači? To je velika stvar. To je velika stvar za sve one koji vole izvornu glazbu, za sve Posavljake i šire. To je nešto što će biti zaštićeno, u tom treba ustrajati. Svima onima koji su pokrenuli, zahvaljujem unaprijed, jel? I sa svoje strane što budem mogu pomoći. Jel? Evo,
Recite nam što biste brojnim Posavljacima koji žive širom svijeta, a pogotovo njima 353 doktora znanosti koji su ponikli ili rođeni u Bosanskoj Posavini, poručili ovoga Božića? Prije svega sve ću im poželiti najbolje, puno blagoslova i radosti u ovom Božiću i u ovom vremenu pandemije, no neće, sve bude pa prođe. Mogu im samo poručiti da ne zaborave svoj kraj, da vole svoje običaje, svoju izvornu glazbu i da cijene onaj komad zemlje i djedovni gdje se rodi. Hvala lijepo, vama Sretan Božić, ugodna nova 2021. godina i da još i dalje budete uz posavsku izvornu glazbu, šargiju i violinu. Hvala vam lijepo. Hvala. Dragi prijatelji, evo vidjeli ste kako ljudi u Bosanskoj Posavini poštuju, vole svoje običaje i tradiciju. Gospodin Marko Buljan je samo jedan. Hvala vam lijepo.